Dijete moje, Bog zna da ti danas treba ova molitva. Sada dopusti mi da se pomolim za tebe. Gospodine, ti znaš njezine borbe i rane, znaš terete koji su u njezinu srcu. Molim te, utješi je sada, izbriši njezinu tugu i obavi je svojim mirom. Ti znaš kroz što sve prolazi, ti čak znaš je svaku vlast na njezinoj glavi. Blagoslovi svaki aspekt njezina života i pomozi ili hodati putem kojim ide. Neka njezino srce bude ispunjeno tvojom ljubavlju i mirom. I što je najvažnije, Gospodine, molim te, oprosti njoj i cijeloj njezinoj obitelji, onima koji su živjeli prije nje, onima koji su sada s njom i onima koji će doći poslije nje. Operi njezine grijehe iz mladosti, ukloni sve prokletstva, terete i bolove koji dolaze iz skrivenih grijeha, iz njezine duše i duša onih koje voli. Zaštiti njezin dom i daruj ili novi život u tvojoj milosti. Ako prihvaćaš ovu molitvu, napiši u komentar Amen i podijeli je s onima koje voliš.